Imamo ono što nas jako brine, zbog čega smo jako tužni, to je atmosfera oko hrvatskog nogometa i nada sve oko nogometnog kluba Dinamo. To je što je veliki, veliki problem hrvatskog nogometa i veliki problem Dinama, međutim, siguran sam da smo mi tu potpuno nemoćni ili vrlo mali. A objasnit ću zašto mislim da smo potpuno nemoćni, a objasnit ću zašto mislim da Dinamo može napraviti vrlo, vrlo malo. Mi smo u Dinamo progutali vaš spin u kojem ste nedolazak ljudi na prvu utakmicu protiv Porta shvatili kao naš problem. On je naš problem, naravno je naš problem, nego čiji. Međutim, mi tu ne možemo ništa. Jer mi smo izloženi jedno dobro osmišljeno i organiziranoj kampanji ne doći na stadion, koju predvodi, ponovo po peti put ponavljam, političko podzemlje, medijsko podzemlje i građansko podzemlje. Ja inače kao Dinamovac nemam ništa od života drugo nego Dinamo, ovdje sam od 53 godine, 42 godine. Toliko me to boli. Međutim, upravo na te dvije utakmice, Porto i Paris Saint-Germain, sam osjetio stara dobra vremena. Građanski duh grada Zagreba. Gospodski duh grada Zagreba. Epilog toga je da nakon dugo godina smo slušali navijače kako skandiraju jednom svom idolu, konkretno Šimuniću, Džo, Džo, Džo. To morate priznati, na ovom stadionu je gotovo raritetno. Drugo, bilo je podrške, bilo je pjesme, ajmo Dinamo, nema predaje. I dobili smo pohvale od UEFA, koja je inače jako rigorozna, sve moguće pohvale i gle čuda, nismo platili niti euro kazne. Problem gledatelja, i zato sam rekao da je to bio jedan spin koji smo mi pokušili, u Zagrebu je već dugo i to je jedno pitanje koje nadilazi moju pamet, moju sposobnost. Iako imam svoje viđenje, ali ne otvaram si da mogu dati odgovor na sve, je pitanje sportske kulture. Vi dobro znate da je ove godine na atletskom mitingu gdje je bilo 12 olimpijskih pobjednika, da su se hametice dijelile ulaznice da se nije moglo skupiti 1000 ljudi. Vi znate da košarka koja je proslavila toliko hrvatsku košarku i hrvatski šport, da ima veliki problem gledateljstva. Rukomet kojim se svaki Hrvat treba pokloniti, ja im se klanjam, koji su toliko promovirali hrvatsku državu, također ima problem sa gledateljstvom, pa čak i kad se dijele ulaznice besplatne. O vaterpolu da ne pričam. Pa sjetite se koliko gradova ima teniski ATP turnir. Pa vi znate da nema po 100 gledatelja u dvorani dok ne dođe finale i televizija, onda se nešto malo nakupi i onda one besplatne sponzorske karte pa dođe. Prema tome nije to problem Dinama, nego je to problem sportske kulture i atmosfere koju smo svi zajedno stvorili. Pa zar niste vidjeli da na utakmici protiv Makedonije i u Splitu protiv Švicarske također smo imali problem gledatelja? Zar niste bili ovdje prisutni kad je bio svjetski prvak Francuska i Njemačka, više struki evropski svjetski prvak, da smo imali po 2-3 tisuće ljudi na tribinama? Sjećate se Manchestera da nismo prodali 15.000 karata?
Naravno, bilo je perioda kad smo svi bili pozitivni, kad smo bili konstruktivni, pa evo konačno i ovo ljeto kad smo prisustvovali ovdje po 25.000 ljudi na stadionu, kad su kune, karte bile po kunu i po 10 kuna. I kad govorimo nešto o kartama, što znači da ljudi vole gledati i da vole Dinamo. Kako ga vole za kunu i za 10, a ne vole ga za 200, 300 i 400. Vole ljudi. I mi danas, i ja osobno, ovdje se ispričavam svim navijačima koji su zbog skupih ulaznica bili onemogućeni da prisustvuju utakmicama svog najdražeg kluba. Nikad si to neću oprostiti, ja im se ispričavam osobno u ime kluba. Ali tko radi, taj griješi. Mi smo prije, odnosno prije, znači određivanja cijene, kad smo se već plasirali u Ligu prvaka, se vodili mišlju sljedećom. Pa već 2 godine dajemo našim navijačima kvalifikacije Lige prvaka za kunu i 10 kuna. Vrlo često u prvenstvu dajemo isto takve popularne cijene. Prošle godine smo imali pakete po 1200 kuna i mislili smo, dobro, kriza je teškoća, ajmo sada staviti 20% niže. I očito se preračunali. Ispričavamo se, neće se nikad više dogoditi. Ali jasno i glasno kažemo zašto je to tako bilo, a i mislili smo si, pa moramo nešto i zaraditi, svi pričamo o velikom Dinamu, o velikoj momčadi, o pojačanjima, pa moramo i mi nešto prihodovati od svog osnovnog proizvoda. I zato mi je žao i još jedan put velika, velika isprika našim navijačima. A onda, kad smo se htjeli ispričati i ispraviti grešku, naišli smo na ismijavanje i podmetanje tog podzemlja toliko puta danas naglašenog. Pa što tu ima ljepše da smo željeli kroz igru, kroz takmičenje, kroz neku radost animirati što više ljudi? Što je to tako ružno dati svojim navijačima i građanima 1 000 000 kuna ili ako hoćete 140.000 eura? Što to ima tako ružno i smiješno? Pa zar vaše redakcije nisu protivno zakonu organizirali igre na sreću, tombule, nagradne igre i tako dalje da bi povećavali svoju tiraž? Zašto je to legalno za vaše redakcije, a zašto nije to legalno za naš klub? Kako su to dvostruka mjerila? Pa vi ste to radili i to protivno zakonu, dok vas država nije upozorila, sankcionirala i vaši listovi to više ne mogu raditi. A onda, kad ste sve učinili da ta akcija propadne, kad nam je Ministarstvo financija reklo da ne možemo onako stupnjevano kako smo mi mislili, jer smo mi naravno, jer to je normalan iznos, pa smo htjeli da ipak to ima i nekakav uvjet. Ako bude toliko ljudi, takva nagrada, ako bude toliko ljudi, takva nagrada, željeli smo se igrati. Željeli smo se igrati sa našim navijačima, ne u negativnom, nego u pozitivnom smislu, da gledamo svaki dan na onim internetu, na onome Facebooku, onaj rast, pa si ti zanimirao svoju prijateljicu, ti svog prijatelja, ti svog susjeda, ti svog rođaka, pa smo kupili 7 karata, pa 12 karata, pa to raste, piramida, i na kraju igra završi sa punim stadionom, klub dobije veliki prihod, navijači dobe nagradu i svi skupa pomognemo našim igračima da ostvare što bolji rezultat. Blokada je bila na sve razine i onda je Ministarstvo financija rekla da to ne može tako biti uvjetovano. I onda, koliko smo ponosni, nismo htjeli odustati i reći Ministarstvo financija nam ne da na taj način, nego smo napravili ono što nam Ministarstvo financija je dozvolilo, a to je da bude bezuvjetno 1 000 000 kuna, bez obzira koliko gledatelja, ako je takav način privređivanja. I onda smo rekli, no dobro, kad je već tako, ostajemo igrači kod 1 000 000 kuna, ali će to dobiti 10 ljudi. Ali će to dobiti 10 ljudi. I 10 ljudi će to dobiti. Pa smo rekli, naravno da to mora opet biti kroz neko takmičenje, pa smo rekli, ne mi, nego takva je uputa Ministarstva financija, da to mora biti takmičenje.
Pa smo onda rekli, ajde 20 ljudi, a onda će se 20 takmičiti za 10 po 100.000. Pa šta to nije lijepo da će 10 naših navijača dobiti po 100.000 kuna? U današnje vrijeme kad 500 ljudi ostaje bez posla, u današnje vrijeme kad grijanje će poskupiti 37%, kome je ovama plaća skočila 37%? I to je sve smiješno, to treba sve kao nesposobnost prikazati kao neznanje. I sad da keč bude na kraju dalje, htjeli smo napraviti veliki spektakl, veliku igru i implementaciju sa našim građanima na Trgu bana Jelačića. Trebali smo potrošiti još 100.000 kuna za binu, za dekoraciju, za ono sve što je potrebno da se to održi. Naravno, dobili smo prijetnje da će to biti spriječeno da se održi na Trgu bana Jelačića i preselili smo to u Arena centar. Eto, vidite, znači, što god mi napravili, to podzemlje ne bira sredstva kako da to obezvrijedi. I vi sad, sve što sam vam ja pričao, to se dogodilo i to su fakti, to je gola statistika. Sve što sam ja rekao, to nije mišljenje, to je statistika. Ali ovo što radi to podzemlje, to nije statistika, to nije istina. To su izmišljotine. To su izmišljotine. I nikad još ne postoji takav primjer igdje na kugli zemaljskoj da se podzemlje vlastite države tako sručilo na svoj klub koji je tako uspješan u svim segmentima. Sportskim, gospodarskim, moralnim, proizvodnim, izvoznim, kakav god hoćete.